ti kad tu hoćeš se vratiti ovdje slikati supove, dok ti je svjetlo ovako na njima, što kasnije onda... Prostor, zdravstveni trak, ovo što sam rekao, klinika i hitni trak. I zapravo smo s time stvorili Beloma jednu atrakciju turističku, jer naša bioraznolikost je tolika da je najveća u Hrvatskoj. Na otoku ovdje smo oko ptica, a u Gorskom kotaru smo oko vuka, risa i medvjeda. Lovno oporavilište koje djeluje tu od 2016. Raspis ministarstva nam je stvarno dobro došao jer je bilo ciljano sredstvo za oporavilišta za divlje životinje u Republici Hrvatskoj. 125 gnjezdićih parova već niz godina, tako da raznim aktivnostima koje provodimo držimo nekako taj broj. Za skrb o supovima se radi puno, u puno je dionika, evo ministarstvo, koliko mi smo od 2020. Ugrožene vrste i oporavališta. Ono što je bitno istaknuti da i u tom smislu smo počeli koristiti sredstva Europske unije, koje su po prethodnoj financijskoj perspektivi oko 25 milijuna kuna iskorišteno za ovu svrhu. I vas. Da, krvi, ovo je uređaj za biokemiju, znači praktički 2 minute nakon centrifugiranja biokemije. Koja postoji na otoku lokalnog stanovništva djelogovanih supova, oni su naši stalni povremeni stanovnici otoka i na neki način ovisni smo.